Neka vrati Poljsko svijeće oskrnutoj zemlji. Otišli su tiho. Tamo su gore gdje pogled ne dopire, gdje ruka ne doseže. Daleko, ali ipak ovdje u našim srcima. Sjetimo se u minuti tišine poginulih, nestalih i umrlih branitelja i civilnih žrtava Domovinskog rata, preminulih vijećnika i službenika grada Gline i svih umrlih mještana Gline. Tišina za sjećanje. Neka im je vječna slava i hvala i laka hrvatska zemlja. Čovjeka jake volje neće obeshrabiti labirinta. Život kojeg živimo svakako je labirint. Svaka njegova staza priča svoju priču, pa tako svoju priču kroz dugu povijest priča i Glina, u kojoj je stolovao hrvatski ban Josip Jelačić, skladana himna Lijepa naša domovina. U Glini je 4. rujna 1737. zasjedao Hrvatski sabor. Cijenjeni domaćini, uzvanici, dame i gospodo, pozdravljam vas na početku svečane sjednice Gradskog vijeća grada Gline povodom Dana grada Gline i 18. obljetnice vojno-redarstvene operacije Oluja. Dobar vam dan i dobrodošli. Posebno pozdravimo izaslanika predsjednika Republike Hrvatske dr. Ive Josipovića, stožernog generala u mirovini Petra Stipetića, ujedno i počasnog građanina grada Gline i gospodina Vinka Kovačića, povjerenika predsjednika Republike za branitelje. Pozdravljamo i gospođu Louise Vinton, koordinatoricu Ujedinjenih naroda i stalnu predstavnicu programa Ujedinjenih naroda za razvoj u Republici Hrvatskoj. A podsjećamo da je gospođa Vinton prva dobitnica nagrade grada Gline za sveukupni gospodarski i društveni razvoj grada Gline. Dobar vam dan i dobrodošli. Ovoj svečanosti se pridružila i izaslanica ministra branitelja gospodina Predraga Matića, pomoćnica ministra hrvatskih branitelja gospođa Vesna Nađ. Počastio nas je svojim dolaskom i saborski zastupnik iz Sisačko-moslavačke županije gospodin Ivan Šantek. S nama je i izaslanik Sisačko-moslavačke županice Marine Lovrić-Mercel, zamjenik županice gospodin Ivan Nekvapil. Pridružili su nam se i članovi županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije gospoda Đuro Belovarić i Ivo Žinić. Pozdravljam i predstavnike policijske uprave Sisačko-moslavačke županije, predstavnika Hrvatskog centra za razminiranje, zamjenika ravnatelja gospodina Antu Brkljačića. Naravno, sve gradonačelnike i načelnike općina i gradova u Sisačko-moslavačkoj županiji, a pridružit će nam se vrlo brzo jer je na putu i gost iz susjedne nam Bosne i Hercegovine, gospodin Ismet Huširić, sekretar općinskog organa uprave općine Velika Kladuša. S nama je i predstavnik grada Zagreba, gospodin Vladimir Gruborović, a pozdravljamo posebno i fra Juru Stipića, kao i ostale predstavnike crkve. I na kraju pozdrav svim tijelima državne, gradske uprave i drugih tijela javne vlasti, sve predstavnike medija i naravno one koji ljepotu naše tradicije i baštine prenose i izvan granica grada Gline, a pridružit će nam se nešto kasnije članove Kulturno-umjetničke udruge Viduševac.
Ispričali su nam se oni koji nisu mogli doći na poziv gradonačelnika i predsjednika gradskog vijeća, pa je primljen i poruka isprike i čestitka iz Ureda predsjednika Republike Hrvatske. Predsjednik Republike nije u mogućnosti odazvati se cijenjenom pozivu zbog unaprijed preuzetih državničkih obveza. Dopustite da na ovaj način u ime predsjednika Republike i osobno srdačno čestitam Dan grada vama, članovima gradskog vijeća i građanima, a predsjednik izražava uvjerenje da će grad Glina s još više uspjeha ostvarivati željeni napredak na dobro svih svojih sugrađana, stoji u poruci iz Ureda predsjednika Republike Hrvatske doktora Ive Josipovića. Iz Ureda predsjednika Hrvatskog sabora srdačno zahvaljujem na vašem pozivu na svečanu sjednicu gradskog vijeća povodom obilježavanja Dana grada Gline. Volio bih da vam se mogu pridružiti u proslavi, ali zbog mojih ranije preuzetih službenih obveza nisam nažalost u mogućnosti odazvati se vašem ljubaznom pozivu, pa vas molim ovim putem da primite moju ispriku zbog nedolaska. Vama i vašim sugrađanima upućujem iskrene čestitke povodom Dana grada uz najbolje želje za uspješan razvoj Gline i ostvarivanje svih planiranih projekata kojima se vodi briga o dobrobiti stanovnika, u čemu imate moju čvrstu podršku, stoji u čestitci predsjednika Hrvatskog sabora gospodina Josipa Leke. Saborska zastupnica Ivanka Roksandić također je poslala čestitku uz ispriku u nemogućnosti dolaska na svečanu sjednicu gradskog vijeća. Zahvaljujem se na pozivu i svim građanima grada Gline. Čestitam Dan grada svim građanima Gline. Želim puno uspjeha i svekoliki napredak, saborska zastupnica gospođa Ivanka Roksandić. Iz Ureda ministra obrane Republike Hrvatske gospodina Ante Kotromanovića zahvaljujem se na pozivu za sudjelovanje u programu obilježavanja Dana grada Gline. Sa žaljenjem vas moram izvijestiti kako zbog unaprijed preuzetih obveza nisam u mogućnosti prisustvovati ovoj proslavi. S ponosom proslavite dugu povijest vašeg grada te zajedničkim snagama doprinesite njegovoj boljoj budućnosti. U tom nastojanju vama i vašim sugrađanima želim puno uspjeha, piše ministar obrane Republike Hrvatske gospodin Ante Kotromanović. Zahvalimo im se svima još jednom. Glina se prvi put spominje 1. lipnja 1284. godine, 1769. izgrađena je drvena kapelica Svetog Ivana Nepomuka. Od svih pukovnika koji su zapovijedali u Glini svakako je najpoznatiji Josip Jelačić. 1846. godine kadet Josip Runjanin uglazbio je pjesmu Horvatska domovina Antuna Mihanovića napisanu 1835. godine. Uglazbljena pjesma proglašena je 1891. godine hrvatskom himnom pod imenom Lijepa naša domovino. Tokom idućih godina Glina se širila i postala prepoznatljiva kao grad s mnoštvom ekonomskih aktivnosti, posebno trgovinom, poljoprivrednim proizvodima, obrtništvom, a imala je zavidan kulturni i sportski život. Krajem 20. stoljeća, od 1991. do 1995. godine, Glinu je zadesio Domovinski rat u kojem je njezin teritorij bio u potpunosti okupiran. U tom vremenu, na ovom prostoru zabilježene su mnoge ljudske žrtve, a uništena su ili oštećena mnoga dobra, poput gospodarskih, stambenih, sakralnih i kulturno-povijesnih objekata. 6. kolovoza 1995. postrojbe Hrvatske vojske i policije u veličanstvenoj vojno-redarstvenoj operaciji Oluja oslobodile su Glinu. Danas je Dan grada Gline. Pozivam predsjednika gradskog vijeća grada Gline, gospodina Franju Glušca. Poštovane dame i gospodo, sve vas koji ste danas ovdje se okupili, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti i čestitati vam Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja. Današnjom svečanom sjednicom obilježavamo i slavimo 6. kolovoz kao Dan grada Gline. Obilježavanje Dana grada obično je vezana uz neke povijesne događaje koji daju prepoznatljivost tom mjestu.
Kada govorimo o gradu Glini, mnogi događaji i ličnosti iz hrvatske povijesti vezani su uz grad Glinu. Ponovit ću, davne 1737. godine u Glini je zasjedao Hrvatski sabor, stolovao ban Josip Jelačić, skladana hrvatska himna. Svi povijesni događaji vezani uz naš grad u sebi sadrže i atribute hrvatske državnosti i mogli su biti vezani uz dan grada, pogotovo kad govorimo o hrvatskoj himni, himni kao simbolu državnosti. Svi ti događaji važni su za hrvatsku povijest, jer govore o kontinuitetu hrvatske državnosti na ovom prostoru, ali su tek navještaj mogućnosti stvaranja hrvatske države. Demokratske promjene koje su se desile u Europi krajem 80. i početkom 90. godina prošlog stoljeća stvorile su pretpostavke da i hrvatski narod na demokratski način stvori svoju državu. Nažalost, dana 25.6.1991. godine, kada je Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući Republiku Hrvatsku samostalnom i neovisnom državom, već iduće jutro u Glini je pala prva žrtva u neovisnoj Republici Hrvatskoj. Žrtva velikosrpske politike koja nije htjela priznati volju hrvatskog naroda niti hrvatsku državu, počinila zločine i protjerala hrvatsko stanovništvo. Vojno-redarstvenom akcijom Oluja u periodu od 4. do 8. kolovoza 1995. godine u samo 84 sata oslobođeno je 10.500 kvadratnih kilometara. 8. kolovoza u Gornjom Viduševcu predao se 21. kortuljski korpus takozvane Republike Srpske Krajine. Uspostavljen je ustavno-pravni poredak Republike Hrvatske, a san o Velikoj Srbiji i Republici Srpskoj Krajini poslan u ropotarnicu povijesti. 6. kolovoza 1995. godine Hrvatska vojska oslobodila je Glinu i mi ga danas slavimo kao Dan grada. Slaveći Dan grada, 18 godina od oslobođenja, ne smijemo zaboraviti te dane ponosa i slave, hrvatske branitelje, pogotovo one koji su dali život za lijepu našu, one za koje se još ne zna gdje su im grobovi, kao i sve druge žrtve koje su utkale svoje živote u temelje hrvatske države i opstojnosti. Po prvi put slavimo Dan domovinske zahvalnosti, Dan pobjede, Dan hrvatskih branitelja i Dan grada Gline kao ravnopravan član Evropske zajednice, što pred nas stavlja nove obaveze, izazove i mogućnosti. Obavezu da kao mala zemlja sačuvamo svoju neovisnost, identitet i prepoznatljivost i stvorimo jednake mogućnosti i uvjete za bolji život svih naših građana. Svim građankama i građanima grada Gline čestitam 6. kolovoz Dan grada. Hvala. Hvala lijepa predsjedniku gradskog vijeća grada Gline, gospodinu Franji Glušcu. Postoji izreka: ne čekajte savršene okolnosti, njih nećete dočekati, očekujte prepreke i poteškoće, te ih rješavajte kad se s njima suočite. Gradonačelnik grada Gline, Milan Bakšić. Drage moje sugrađanke i sugrađani, poštovani gosti, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na svečanoj sjednici gradskog vijeća grada Gline povodom Dana grada Gline i 18. obljetnice vojno-redarstvene akcije Oluja. Ja bih ipak ovom prilikom opet ponovo posebno pozdravio izaslanika predsjednika Republike Hrvatske Ive Josipovića, stožernog generala u mirovini Petra Stipetića, počasnog građanina grada Gline. Drago mi je da ste ovdje s nama. I isto tako gospodina Vinka Kovačića. Našu prijateljicu, mogu to tako reći, gospođu Luizu Vinton, koordinatoricu UN-a i stalnu predstavnicu programa Ujedinjenih naroda za razvoj. Drago mi je da je među nama izaslanica ministra
hrvatskih branitelja, gospođa Vesna Nađ, isto tako saborski zastupnik gospodin Ivan Šantek i predstavnik županice, zamjenik gospodin Ivan Nekvapil. Evo, pozdravljam sve ostale, da ne nabrajam, posebno bih i u ovim trenucima se osvrnuo na svoje kolege, načelnike i gradonačelnike općina i predstavnike gradova i općina koji u ovim teškim vremenima snose ovu odgovornost. Isto tako, prisutne branitelje i članove obitelji poginulih branitelja. Drage moje Glinjanke i Glinjani, dozvolite da vam iskreno zahvalim što ste mi na svibenjskim izborima ponovo ukazali povjerenje i povjerili odgovornost za upravljanje našim gradom. I u iduće 4 godine, gdje i nas i cijelu Republiku Hrvatsku čekaju novi izazovi ulaskom u veliku Europsku zajednicu naroda. Kao i do sada, i u ovom mandatu uložit ću sve svoje psihičke i fizičke sposobnosti da radim na boljitak svih nas, a u tome će mi, uvjeren sam, pomoći i gradsko vijeće i svi vi u čije ime ću predstavljati grad Linu. A vjerujte, imamo i u protekle 4 godine rezultate kojima se doista možemo pohvaliti. Pripremamo se i za nove izazove u iduće 4 godine koji će znatno unaprijediti i uljepšati lice naše Gline i svih naših žitelja. Dozvolite da vas nekoliko rečenica podsjetim na učinjeno u proteklom razdoblju i obavijestim o nekim našim novim planovima. Sa zadovoljstvom mogu reći da su u tijeku radovi na sanaciji i nastavku rada odlagališta komunalnog otpada Gmajna u Glini u vrijednosti od 9 milijuna kuna sa PDV-om. Isto tako, za razliku od zadovoljstva sa dinamikom, nismo zadovoljni usporenom dinamikom radova izgradnje školske sportske dvorane u Glini u vrijednosti oko 15 milijuna i 700 tisuća kuna. Evo, vrlo bitan vodoopskrbni projekt je i gradnja vodovoda Maja, koja obuhvaća magistralni cjevovod Glina Maja Dragotina u vrijednosti 34 milijuna 450 tisuća kuna i ovaj projekt ovisi o suradnji grada Gline, Hrvatskih voda i želja nam je financiranje u okviru programa CEIP i EIP. Kao osnovni preduvjet za projektiranje i izgradnju 14 km vodovodne mreže vodovodnog sustava na području naselja Pokupska Slatina, Zalog, Gračanica, ove godine smo u suradnji sa Hrvatskim centrom za razminiranje razminirali trasu tog vodovoda. U tijeku su i radovi izgradnje vodne stepenice i potpornih zidova kod Farfelovog mlina investitora Hrvatskih voda u vrijednosti 2,5 milijuna kuna, koji su najprije pokrenuti privatnom inicijativom gradnje male hidrocentrale na rijeci Glini uz punu asistenciju i podršku grada Gline. Započela je izgradnja zamjenskog zdenca na crpilištu Prezdan u iznosu oko 350 tisuća kuna, sufinancirane Hrvatskim vodama i tvrtkom Komunalac Glina i trebalo bi osigurati i povećati sigurnost crpljenja vode na izvorištu. Po provedenom natječaju Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost prihvaćen je jedan u budućnosti vrlo interesantan projekt istraživanja geotermalne vode na području grada Gline u iznosu od 2 milijuna 240 tisuća kuna, a fond sufinancira sa 1 400. Završen je projekt gradnje kanalizacije ulicama Lanišće, Zukve i Svetog Križa i dobivena uporabna dozvola. U postupku je i nabava specijalnog komunalnog vozila, samopodizac za sakupljanje komunalnog otpada,
procijenjene vrijednosti 570.000 kuna. Ono što bih sa ponosom želio naglasiti, da smo jedna od rijetkih jedinica lokalne samouprave koja uspješno koristi i financijska sredstva iz fondova Europske unije za realizaciju u ovom trenutku dva projekta u okviru programa IPARD i IPA. Naime, u tijeku je natječajni postupak prema mitologiji Praga za odabir izvođača radova za rekonstrukciju i dogradnju kolektora B1 u Glini, koji se financira u okviru programa IPARD mjera 301, vrijednost investicije procijenjena troškovnički 6.100.000 kuna. A isto tako, po programu IPA u tijeku je provođenje aktivnosti vezanih uz realizaciju takozvanog Interact projekta vrijednosti 1.370.000 eura, a grad Lina je dobio 93.200 eura bespovratnih sredstava iz IPA programa. Ovo što je ovdje posebno interesantno i što me posebno raduje, to je da je to projekt u kome grad Lina u koordinaciji s partnerom iz Hrvatske Dubrovnikom, Sarajevskom regionalnom razvojnom agencijom Serda, poslovnim centrom Kranj, općinom Blago Evgrad iz Bugarske, općinom Kavala iz Grčke, regionalnom razvojnom tvrtkom Zapadna Panonija i razvojnom koordinacijskom agencijom Jezero Balaton iz Mađarske, te provincijom Rimini, Campobasso i gradom Lecce iz Italije, treba izraditi međunarodni integrirani akcijski plan za razvoj turističke ponude jugoistočne Europe. Nama je drago da smo u ovakvom društvu. U dječjem vrtiću Bubamara realiziran je projekt vanjskog uređenja dječjeg vrtića i jaslica u iznosu od 440.000 kuna. Isto tako, temeljem prijave na natječaj gradu Glini za dovršetak izgradnje dječjeg vrtića i jaslica u Glini unutarnje uređenje, odobrena su nam sredstva, u tijeku je javni natječaj za unutarnje uređenje vrtića, investicija vrijedna 1.000.000 kuna. Isto tako, oni koji se sjećaju, grad Lina je temeljem prijave na natječaj Ministarstva kulture dobio sredstva, uredio kino salu u Hrvatskom domu, investicija vrijedna 590.000 kuna. U ovom trenutku provodi se natječaj za drugu fazu modernizacije sustava javne rasvjete na području grada Gline i ta investicija je vrijedna 1.370.000 kuna. Još jedna stvar na koju sam na neki način ponosan, jer je prepoznat i grad Glina i rad, a to je da je temeljem uspješne prijave na natječaj Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije za sufinanciranje izrade projektne dokumentacije od 4 projekta iz Sisačko-moslavačke županije gradu Glini prihvaćena za sufinanciranje 2 projekta. I to projekt uređenje parka Bana Josipa Jelačića, procijenjena vrijednost oko 300.000 kuna, i ono što je posebno drago mi, novi referentni centar za istraživanje vojne krajine na području grada Gline, vrijednost dokumentacije 310.000 kuna, partneri odsjek za povijest Filozofskog fakulteta u Zagrebu i konzervatorski odjel u Sisku. Isto tako, i male svote su bitne. Ministarstvo kulture temeljem prijave na natječaj odobrilo je gradu Glini financijska sredstva u iznosu od 30.000 kuna za izradu projektne dokumentacije uređenja memorijalnog mjesta crkve Svetog Ivana Nepomuka, te financijska sredstva u iznosu od 60.000 kuna za izradu dokumentacije i građevinsku sanaciju kulturno-povijesne cjeline. Evo, malo prije sam to spomenuo, ali ponovo, u proteklom periodu smo imali i vrlo dobru suradnju s UN-ovom organizacijom UNDP, gdje je ostvareno i realizirano nekoliko projekata vrlo bitnih. Projektna dokumentacija za novu tržnicu, projektiranje obnove dva mosta.
Isto tako se sa UNDP-em je sufinancirana izrada tehničke dokumentacije za objekte poljoprivredne namjene tijekom 2012. godine za 37 korisnika na području grada Gline, a grad Glina je u 2013. godini vlastitim sredstvima nastavio financiranje izrade iste sa još 19 korisnika. To je jedini grad u Hrvatskoj koji je to financirao i mislim da ima Petrinja u planu. Zahvaljujući razumijevanju i dobroj suradnji s HCR-om, u samom razdoblju od veljače do svibnja ove godine razminirano je i makro sa minski sumnjivog područja 1.675.000 metara kvadratnih unatoč nepovoljnim vremenskim prilikama. U tijeku je javna rasprava o prijedlogu ciljanih izmjena i dopuna prostornog plana uređenja grada Gline, prijedlog detaljnog plana uređenja novog gradskog groblja, pribavljena idejna urbanistička rješenja zona Jukinac 1, Jukinac 2, zone u Zvonimirovoj ulici, športsko-rekreacijski centar Banovac i ono donesene su izmjene i dopune urbanističkog plana uređenja grada Gline. Sa zadovoljstvom mogu reći da smo u proteklom periodu, zadnjih godinu dana, uspješno rješavali projektnu dokumentaciju i potrebne akte o pravu gradnje za vrlo važne projekte grada Gline. Tako su lokacijske dozvole pribavljene. Rekonstrukcija Majske ulice i ulice Ante Kovačića u Glini. Rekonstrukcija ulice Dragovoljaca Domovinskog rata, Domobranske, Matice Hrvatske, Hrvatske bratske zajednice, ulice Ogranak 1, ulice Kriva, Kanal i dijela ulice Hrvatskog proljeća. Lokacijska dozvola za i nogostup i vodovodnu mrežu u ulici Josipa Šemeca, koja je osnovni preduvjet za realizaciju projekta izgradnje generacijskog postrojenja na kom su započeli radovi. To je jedna od najvrijednijih investicija u gradu Glini, trajati će narednih 17 mjeseci, a vrijednost je 35 milijuna kuna. Rekonstrukciju lokacijsku za rekonstrukciju nerazvrstane ceste Gornji Donji Viduševac, Vinogradske ulice i uređenje parka Bana Josipa Jelačića. Kao što sam malo prije rekao, u tijeku je ishođenje lokacijske dozvole za ulice Tomislava Roma, Trg Petra Krešimira, rekonstrukcija kanalizacije ulicama žrtava Domovinskog rata, izgradnja gradske tržnice i stare pošte u Glini. A u ovom trenutku potvrdu glavnog projekta imamo za rekonstrukciju kolnika, nogostupa i vodovodne mreže ulici Kralja Tomislava, gradnju društvenog doma u Gornjem Viduševcu. Potvrdu glavnog projekta imamo i za dugo očekivano spomeno obilježje poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama u Domovinskom ratu. Ovo su sve oni takozvana druga faza razvoja grada, sva ona projektna dokumentacija koja nas očekuje da se ovaj grad razvije u budućnosti, jer se može razvijati samo i isključivo uz kvalitetnu pripremu i dobre projekte. Tijekom 2012. i 2013. godine uloženo je za održavanje nerazvrstanih cesta oko 2,5 milijuna kuna. Iako to spominjem, na samom kraju dozvolite da vas podsjetim na neprestane napore kroz cijeli moj mandat za uspostavu višeg, kvalitetnijeg i efikasnijeg standarda hitne medicine u Glini. Našim građanima to je vjerojatno jedno od najvažnijih postignuća u proteklom razdoblju, iako i u ovom trenutku mogu reći da nismo zadovoljni s tim, dok Glina ne bude imala i ne bude imala tim jedan kroz mrežu medicinske pomoći Republike Hrvatske, bit ćemo nezadovoljni. Kao što vidite, odradili smo i odrađujemo velik posao. To je samo po sebi stvorilo obavezu da i u idućem razdoblju nesmanjenim tempom i ritmom stvaramo sve bolje uvjete za život i rad u našoj Glini. Uvjeren sam da u najvećoj mjeri samo o nama Glinjanima ovisi kako će nam biti u budućnosti. Nadamo se da će grad potvrditi svoj status gospodarskog
i kulturnog centra Banovine kao što i zaslužuje. Na kraju, poštovani, izuzetna mi je čast i zadovoljstvo da vam svima zaželim sretan dan pobjede. Sretan dan domovinske zahvalnosti, sretan dan hrvatskih branitelja i ono što je za nas najbitnije, sretan dan grada Gline. Hvala. Hvala lijepa gradonačelniku grada Gline, gospodinu Milanu Bakšiću. Zapisano je Sisačko-moslavačka županija prostor je koji djeluje na našu maštu. Razigran, tajanstven, sadržajan s najstarijim žutilom u fasadama kuća i zemljom pod kojom se još uvijek ljulja Veliko Panonsko more. Dođeš li samo na tren u ovaj kraj, vidjet ćeš svijet običan, ali dirljiv do ganuća. Teško da u Europi postoji ljepši kraj za odmor od svega. Sisačko-moslavačka županija. S nama je zamjenik Sisačko-moslavačke županice Marine Lovrić-Mercel, gospodin Ivan Nekvapil. Poštovani domaćini i poštovani gosti, cijenjeni uzornici, gospođe i gospodo, čast i zadovoljstvo mi je na današnji dan pozdraviti vas u ime Županijske skupštine Sisačko-moslavačke županije, u ime gospođe Marine Lovrić-Mercel i u svoje osobno ime. Povijest vašeg grada započela je još u 18. stoljeću, a sredinom 19. stoljeća postali ste grad poznat po prihvaćenju ideja hrvatskog narodnog preporoda. Postali ste grad kasnije hrvatskog bana, tadašnjeg pukovnika Josipa Jelačića i Josipa Jurunjanina. Postali ste grad hrvatske himne. U vašem gradu budila se i rasa nacionalna svijest. Dokazuje se to i tijekom 20. stoljeća u vrijeme Domovinskog rata. Sadavanje ljudi, mnogobrojne ljudske žrtve, uništenja i usjećenja brojnih gospodarskih samih objekata obilježili su razdoblje 1991. do 1995. godine. Županija je u proteklih 8 godina zalagala se i ulagala u infrastrukturu, u komunalne poslove, prosvjetu, kulturu, šport, kapitalne pomoći, zdravstvo i socijalnu skrb, te u poljoprivredu grada Gline uložili smo preko 70 milijuna kuna. Čeka nas još puno posla u sredini županijskih državnih projekata koje smo započeli. Zato imamo dovoljno snage, znanja i iskustva, kao što je dokazao i sadašnji gradonačelnik u impozantnom nabrajanju svih projekata koji su započeti. Postali smo dio Europske unije i veliki izazovi su pred nama i mi smo, kao što vidite, spremni za to. Na kraju, čestitam vama, gospodine gradonačelniče, Bakšiću, gospodine Glušac, cijenjeni gosti, dan grada Gline, u želji da i dalje nastavite vrijedno raditi i napredati na svim područjima. Hvala vam. Hvala lijepa i zamjeniku Sisačko-moslavačke županice, gospodinu Ivanu Nekvapilu. Puno puta je naglašeno kako je izuzetno važna dobra suradnja između općina i gradova. U ime predstavnika općina i gradova u Sisačko-moslavačkoj županiji sve će nas pozdraviti gradonačelnik grada Novske, gospodin Vlado Klasan. Poštovani gospodine predsjedniče gradskog vijeća, gospodine gradonačelniče, poštovani generale, poštovani predstavniče županice i poštovana gospođa i svi nazočni ovdje, zapala me izuzetna čast da mogu večeras i kao gradonačelnik, ali i kao branitelj, dragovoljac Domovinskog rata, biti na ovoj svečanoj sjednici gdje se evo prisjećamo onih naših vitezova, pa da ne bi slučajno propustio, znači poseban pozdrav obiteljima poginulih naših vitezova i svima nama koji smo evo i borili se i dali doprinos da bi se ova hrvatska država stvorila ovakav kakva jeste i da bi postala jedan integralni čimbenik jedne velike obitelji, a to je sad Europska unija. I malo govorim sa emocijama jer kažem kao sudionik Domovinskog rata koji je prošao ratišta, ja sam sretan što mogu večeras u ime svih načelnika općina i gradonačelnika gradova sa područja županije pozdraviti ovaj cijenjeni skup i zaželjeti vam još puno, puno u miru velikih projekata na opće dobro ovih naših malih sredina, ali ponosni. Čestitam još jedan put. Hvala. Hvala lijepa gradonačelniku grada Novske, gospodinu Vladi Klasanu, kao i hvala svim načelnicima i gradonačelnicima općina i gradova u Sisačko-moslavačkoj županiji na suradnji koju ostvaruju sa gradom Glinom.
Pozdravit ćemo sada i pozvati, neka nam se s nekoliko riječi obrati, i izaslanica ministra hrvatskih branitelja, gospodina Predraga Matića, pomoćnica ministra gospođa Vesna Nađ. Poštovani članovi obitelji poginulih, zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, poštovani hrvatski branitelji, dame i gospodo, želim vas posebno pozdraviti ispred gospodina ministra Predraga Matića i u svoje osobno ime. Dan pobjede i domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja je vrijeme sjećanja na dane herojske borbe naših branitelja, pobjede u kojoj je stvorena Republika Hrvatska kao samostalna i suverena država. Ovo su dani sjećanja na briljantnu vojno-redarstvenu operaciju Oluju, u kojoj je prije 18 godina oslobođen velik dio okupiranog teritorija Republike Hrvatske, te se konačno ostvario naš san o slobodi i samostalnosti kada se na Krinskoj tvrđavi zavijorio hrvatski barjak. Bilo je to kruna naše pobjede u Domovinskom ratu. Ali barjak na Krinskoj tvrđavi toga dana, 5. kolovoza 1995. godine, i jučer ne bi se tako mogao ponosno i dostojanstveno vijoriti da nije bilo svih onih postrojbi u kojima su hrvatski branitelji s takvim žarom, ne štedeći sebe, krenuli konačnu borbu protiv okupatora toga ljetnog dana 4. kolovoza 1995. godine. Naši branitelji nisu se vratili, neki branitelji se nisu vratili i zato smo im vječno zahvalni za njihovu žrtvu, jer su dali za domovinu ono što je njima bilo najvažnije, a to je njihov život. Neki su nažalost nestali i moramo učiniti sve da pronađemo njihove posmrtne ostatke kako bi njihovi najmiliji mogli zapaliti svijeću na njihovom grobu. Neki branitelji su ranjeni, ozlijeđeni, oboljeli su uslijed posljedica Domovinskog rata i zato je Republika Hrvatska dužna pružiti im potpunu skrb kako bi se osjećali sigurno i zbrinuti. Grad Glina danas slavi svoj dan. Nije slučajno odabran ovaj dan. To je dan kada su postrojbe Hrvatske vojske i policije u vojnoj redarstvenoj operaciji Oluja oslobodile ovo područje i kada se predao 21. korpus neprijateljske vojske. Mnoge su kuće bile srušene i spaljene, mnogo je građana bilo protjerano, ali kuće su se obnovile, građani su se vratili i sada se moramo okrenuti našoj budućnosti. Naš strateški cilj je postignut, postali smo članica Europske unije. Ali ne smijemo zaboraviti da Europska unija nije samo ekonomska zajednica, već pruža perspektivu mira europskim narodima. Taj mir nam je sada prijeko potreban. Da svi zajedno ostvarimo naš sljedeći cilj, da stvorimo Republiku Hrvatsku kao zemlju blagostanja i prosperiteta, da osiguramo našoj djeci mjesto gdje će moći graditi svoju bolju budućnost, moramo pokazati i dokazati da žrtva hrvatskih branitelja u Domovinskom ratu nije bila uzaludna. U izgradnji naše predivne domovine treba dati šansu svakom građaninu da svojim radom može izgraditi bolju budućnost za sebe, svoju obitelj i istovremeno za domovinu Hrvatsku. Trebamo ulagati u naše znanje i cjeloživotno obrazovanje, jer samo tako možemo biti konkurentni u Europskoj uniji i izvan nje. Zadaća je svake lokalne zajednice, pa tako i grada Gline, da stvori uvjete za ekonomski rast i stvaranje radnih mjesta, bilo iz vlastitih sredstava, bilo iz sredstava koje su nam raspolaganju u fondovima Europske unije, što vidimo da je uspješno i ostvareno. Danas je važno u svakoj lokalnoj zajednici stvoriti tim stručnih ljudi koji će htjeti, znati i moći zavrtjeti ekonomski kotač unaprijed. Nema mjesta malodušnosti i pesimizmu. Moramo njegovati duh pobjednika, onih koji vjeruju u svoje znanje i stručnost, koji vjeruju u bolju budućnost i perspektivu, ali temeljenu na radu i požrtvovnosti. Ne smijemo iznevjeriti naše branitelje koji su nam dali domovinu na dlanu. Trebamo ju čuvati i njegovati da bi se buduće generacije mogle ponositi kao što se mi ponosimo Olujom i svim našim briljantnim pobjedama u Domovinskom ratu. Zato vam u ime ministra branitelja Predraga Matića i u svoje osobno ime čestitam Dan pobjede, Domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja i posebno Dan grada Gline.
Neka pobjeda Oluji bude naša inspiracija za sve naše buduće pobjede u miru. Samo tako ćemo izgraditi bolju budućnost za nas i generacije koje dolaze. Želim da svaki naš građanin iskreno može reći: ponosim se što živim u Republici Hrvatskoj, demokratskoj, pravednoj i socijalnoj državi, zemlji perspektive i blagostanja. Hvala lijepa. Hvala lijepa i izaslanici ministra hrvatskih branitelja Predraga Matića, pomoćnici ministra gospođi Vesni Nađ. Luisa Vinton, koordinatorica Ujedinjenih naroda i stalna predstavnica Ujedinjenih naroda za razvoj u Republici Hrvatskoj, kako je rekao gradonačelnik Gline, prijateljica ovoga grada. Izvolite. Dobar dan svima, poštovani generale, poštovane dame i gospodo. U ime Ujedinjenih naroda i program Ujedinjenih naroda za razvoj, hvala vam na ljubaznom pozivu da se pridružim vama danas. Protekla godina je bila produktivna kako za Glinu, tako i za UNDP. Mi smo vrlo ponosni da smo doprinijeli brojnim projektima i nadamo se da je to bilo od pomoći gradu, uključujući i novi most u selu Dangube, te podršku legalizacije za više od 50 obitelji. Vrlo sam zadovoljna što mogu objaviti da upravo prošli tjedan UNDP potpisao sporazum sa Ministarstvom regionalnog razvoja i fondova EU za razvoj projektnih ideja za strukturne fondove u tri županije, uključujući Sisačko-moslovačku županiju, tako da ćete moći i dalje surađivati sa našim timom, sa Davorom Bončanom na čelu. Mi u UNDP-u smatramo da smo postali članovi zajednice grada Gline. Hvala na prijateljstvu i želim vam sretan dan grada Gline. Čestitam, hvala i sretno. Hvala lijepa gospođi Luisi Vinton na ovim iskrenim i toplim riječima. Stožerni general u mirovini Petar Stipetić jedan je od divova i heroja sveukupne hrvatske povijesti. Izuzetne su njegove zasluge u obrani Republike Hrvatske i oslobađanju okupiranog područja u operaciji Oluja, a samim tim i u stvaranju Lijepe naše. Pod njegovim zapovjedništvom na području Gline provedena je predaja 21. korpusa neprijateljske vojske. Zadnji puta u povijesti sličan slučaj zabilježen je u Drugom svjetskom ratu u bici za Staljingrad. Time je praktično na najbolji mogući način i završena akcija Oluja. Obrazloženje je ovo uz proglašenje stožernog generala u mirovini Petra Stipetića prvim počasnim građaninom grada Gline. Dragi moji Glinjani, dragi gosti, dragi moji suborci, izuzetna mi je čast što u ime predsjednika Republike dr. Ive Josipovića mogu vam danas prenijeti njegove iskrene čestitke u povodu Dana domovinske zahvalnosti, Dana pobjede, Dana hrvatskih branitelja i ono što je najvažnije, Dana grada Gline. Posle nadahnuti govora predsjednika gradskog vijeća, predsjednika grada Gline, teško je nešto posebno reći osim jednog dojma. Od prošle godine pa do sada osjećaju se pomaci u napretku i razvitku grada Gline i to me posebno raduje i na tome vam čestitam. Drugo što želim da naglasim je sljedeće. Vi kao povijesni grad imate pravo, imate argumente i trebate tražiti i zahtijevati da se jednom centralna proslava Oluje održi i u Glini. Operacija Oluja vodila se je na frontu dužine oko 650 km, oslobođena je oko 10.500 kvadratnih km teritorija Republike Hrvatske, a jedna od
stožernih točaka i pravaca na koje su usmjereni udari glavnih snaga Hrvatske vojske bio je upravo i ovaj pravac Banovine. Stoga ja ne vidim razloga da se 18 godina hodočasti u Knin, da se stvara neka mitologija oko Knina, a da se zaboravljaju svi ostali gradovi koji su dali ne mali doprinos u toj veličanstvenoj pobjedi Hrvatske vojske. Zašto ne proslaviti jednom u Sisku, Petrinji, Kostajnici, Glini, Karlovcu, Slunju, Gospiću, jer tu su i pale najveće žrtve u Oluji sa naše strane. Nije se vodila neka krvava bitka za Knin. Knin je granatiran i 4. i 7. gardijska brigada u Knin su ušetale. Nisu ni vidjeli, ja ću to ovako simbolično reći, tog neprijateljskog vojnika. A mi smo ovdje 3 dana posle dana kada se slavi pobjeda u Oluji još uvijek ginuli u dvoru na Uni, još uvijek smo se obračunavali sa zaostalim protivnicima da bi 8. kolovoza uz pomoć UNPROFOR-a bila potpisana kapitulacija takozvane vojske Srpske krajine i predo se 21. kordonski korpus tu na teritoriji općine Glina. Meni je drago da pored svih onih povijesnih činjenica i činjenice da ste upravo taj dan izabrali za dan grada i ovo bude jedna od povijesnih činjenica na kojima temeljite vaše dalje razvojne rezultate i uspjehe. Od svega što je gospodin Bakšić napomenuo ovim projektima, meni je izuzetno žao što je propao projekt uređenja parka u centru grada Gline, izgradnje spomenika koji bi bio simbol i sjećanje na herojsku borbu Glinjana u Domovinskom ratu. I žao mi je što braniteljske udruge nisu podržale taj projekt, iako je on imao punu potporu Ministarstva branitelja i mogao je biti realiziran. Moramo biti iskromni, ali i ponosni na ono što treba obilježiti i pokazati da se je tu vodio jedan težak rat. Kniljani slave 18 godina, ja ne znam što. Vi Glinjani, 4 godine bili ste protjerani sa svojih ognjišta, ponosno ste se vratili 6. kolovoza u svoj grad i imate pravo da tražite, da se ponosite s tim da je na području vaše općine potpisana kapitulacija neprijateljske vojske. Ja ću vjerovatno morati još jednom govoriti i ne bi u ovakvom vremenu oduzimao vašu pozornost. Još jednom u ime predsjednika Republike i svoje osobno ime ja svim mojim dragim Glinjanima čestitam Dan grada, Dan branitelja, Dan domovinske zahvalnosti i Dan pobjede u Domovinskom ratu. Hvala vam lijepo. Hvala lijepa stožernom generalu u mirovini Petru Stipetiću. Kulturno-umjetnička udruga Viduševac je nastavila s radom nakon Domovinskog rata. Polako su obnavljali narodne nošnje, opanjke i tambure. Društvo se razvijalo, a svake godine je bilježilo sve više nastupa po cijeloj Republici Hrvatskoj, ali i u inozemstvu. U knjizi Selo i župa Viduševac magistrica Katica Gašljević-Tomić piše: Nemilosrdna bujica vremena odnijeće bogatu baštinu naših predaka u zaborav.
Srpsko pustošenje naših domova, u kojem je Viduševac bio prvi na listi mržnje, dovelo nas je do toga da smo morali tragati za izgubljenim sitnicama. Neka se to ne dogodi s našom duhovnom i kulturnom baštinom. Znanje naših majki i baka opet je došlo na svoje. Kupuju se domaće platno, išću se pele, ispisuju se i našivaju zastori i rubače, štikaju špice. Prepoznatljive, vesele i zgorele rože na radost svih zasjaće opet punim sjajem. Dvije pjesme u izvedbi kulturno-umjetničke udruge Viduševac rane 90. i Vezak vezla Hrvatica mlada. Thank you.
Hvala lijepa članovima Kulturno-umjetničke udruge Viduševac. Budući smo već u kašnjenju s protokolom, malo ćemo se požuriti, idemo položiti vijence kod Središnjeg križa, potom na Svetu misu u Župnu crkvu Svetog Ivana Nepomuka u 12:30 kod spomen obilježja u Gornjem Viduševcu, 18. obljetnica pobjede Oružanih snaga Republike Hrvatske tamo kod spomenika kod Tenka. Hvala vam lijepa na pozornosti, bila je ovo svečana sjednica povodom dana grada Gline. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleb nas svagdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Pomolimo se. Svemogući Bože, po Sinu svome Isusu Kristu na križu umrlom, uništio si našu smrt, po njemu si dok je u grobu počivao i kad je od mrtvi pobjednički ustao, grobove posvetio, te nam život i besmrtnost čudesno vratio. Primi naše molbe za ove koji su s Kristom zajedno umrli i pokopani, te iščekuju blaženu nadu. Podaj milostivo da te u nebu dobije ka blaženo slave one koji su ute na zemlji vjerno priznavali po Kristu gospodinu našemu. Amen. O koj vječni daruj im gospodine. Svjetlo svjetla svjetla njima. Očivali u miru. Amen. Oca, Sina i Duha Svetoga. Amen. Amen. Sada slijedi sveta misa. Smilovao ti se svemu životu, prosti na grijehe naše i pridaj nas u život vječni. Amen. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Kriste, smiluj se. Kriste, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Gospodine, smiluj se. Pomoli se. Gospodine, slava. Amen. Tako svetovanje. Amen.
nastavlja sa sutrašnjicom svoga roda, da preispituju svoje postupke i sve čine što je njihovoj moći za dobrobit ljudi koji ih okružuju. Amen. Za sve ljude na svijetu, naročito za mladež koja je nada budućnosti, za one koji se zalažu za boljitak svijeta, da se ne mire sa zlom koje se poput zaraze širi i uzrokuje mržnju i razvoj, već za ljubav učine temeljem svoga rada. Za naš narod koji želi bolju sutrašnicu, za one koji ga na tom putu pregledaju, da se odlažno suoče sa nezaposlenošću u domovi, da podupru obitelji sa brojnim djecom i porade da se u domovin vrate i sredinici, da tako zatrataju put bolju budućnosti. Molim vam. Za nas ovdje sabrani, kojima je Krist nada boljega svijeta, da se otvorimo ljubavi kojom nas Otac nebeski želi udariti, a nesebičnim radom i zalaganjem dademo svoj udio za napredak mjesta u kojem živimo. Molim vam. Za sve poginule branitelje u Domovinskom ratu, sve nestale civile, uvedimo se ovdje do prostranstva svjetlosti i mira, molimo te. Gospodine, primimo svoje